Lijep pozdrav svima, ja sam Toni Milun, a ovo što sad radimo je zajednički projekt udruge Nova generacija, web stranice www.tonimilun.com i državna-matura.com. Ono što ćemo raditi su zadaci iz matematike s državne mature viša razina 2011. godine ljetni rok. Evo nas je u prvom zadatku koji spada u tip višestrukog izbora. Zašto? Postavljeno je pitanje i ponuđena je mogućnost izbora jednog od više odgovora A, B, C ili D. Pored zadatka se nalazi i prostor gdje trebate križićem popuniti kvadratić za koji smatrate da je točan odgovor. Pa da vidimo prvi zadatak. Koji je skup realnih brojeva zadan nejednadžbama? X je manje ili jednako od minus 2 ili X je veće od 3. To znači koji su brojevi realni manji ili jednako od minus 2 ili su veći od 3. Skicirao sam ovdje brojni pravac. Naravno, ponuđeno su vam 4 odgovora, A, B, C, D. Pa da vidimo mi ovako. X manje ili jednako od minus 2. To su svi brojevi manji od minus 2, ali uključujući minus 2. Pa ću ja staviti tu kružić puni, popunit ću ga. Veći od 3, to su desno od 3. Veći su od 3, ali ne jednak 3. Znači, broj 3 ne spada u taj skup. Kad kaže ili, znači odgovor je, su elementi ili ovog skupa ili ovog. Dakle, od minus beskonačno do minus 2, uključujući minus 2, u unija 3 do plus beskonačno. Imamo li taj odgovor ponuđen? Pogledamo D. Od minus beskonačno do minus 2, ovakva zagrada znači da je broj minus 2 uključen. Unija 3 do plus beskonačno, broj 3 kad je ovakva zagrada znači nije uključen. Beskonačnosti uvijek imaju ovakav oblik zagrada. I pored slova D kvadrati ćemo popuniti sa x-ićem. Okay? Sada vidimo što zapravo predstavljaju odgovori ponuđeni A, B i C. Odgovor A je skup realnih brojeva između minus 2 i 3. Dakle, to su svi brojevi između minus 2 i 3. Minus 2 je uključen, 3 nije uključen. Što bi bilo ovo? R bez minus 2 do 3. Znači, svi osim tih. Znači, to su manji od minus 2, također i veći od 3, ali je li u ovaj skup uključen broj minus 2? Kaže, koga moramo isključiti? Sve između i isključimo minus 2. Dakle, minus 2 nije uključen, pa ću ja tu staviti prazan kružić. Koga smo isključili? Jer ovo znači bez, isključimo. Bez trojka nije isključena, dakle ona je nama uključena. Ovaj skup B skicira na brojnom pravcu, predstavlja ovaj broj. Znači tu i tu. Dalje, C. Kad je ovakva zagrada, vidičasta, znači da ovaj skup obuhvaća samo upravo one nabrojene brojeve. Dakle, minus 2, minus 1, 0, 1 i 2. Radi se o 5 cijelih brojeva. Ovo nikako ne može biti rješenje našeg, jer je pitanje koji je skup realnih brojeva. Dakle, ovaj skup C obuhvaća samo ovih 5, ali ne nikakove realne između. Hvala što ste gledali ovaj video. U sljedećem videu pogledate rješenje drugog zadatka. Ako je S jednako 1 polovina AT na kvadrat, čemu je jednako A? Zapravo najbolje da pokušate sami riješiti, a onda provjerite u sljedećem videu jeste li dobro riješili.